Dobro jutro. Da, ovdje je puno toplije nego vani. Temperatura zraka je 29 stupnjeva, a temperature vode 27. Naime, mi se ovdje nalazimo na osječkim gradskim bazenima, čija su vrata danas besplatno otvorena za sve građane i naravno i za djecu. A zašto je to tako, pitamo našeg jutrošnjeg sugovornika, gospodina Stjepana. Dobro jutro. Dobro jutro, Osijek. Dobro jutro, Hrvatska. Pa evo, prije svega, tvrtka je prošle godine slavila 50 godina svog postojanja, dakle 25.12.1964. je osnovana kako bi brinula o osječkim sportskim objektima, plivalištima, za dvoranama, tenis terenima, stadionima i tako dalje, sve ukupno 16 objekata. I odlučili smo prošle godine počastiti građane i to se pokazalo iznimno uspješno i ove godine smo ponovili i otvorili naše objekte, ove zimske, svim našim građanima. Dani otvorenih vrata, zašto je osmišljena uopće ta manifestacija? Pa evo, prije svega kako bi popularizirali rekreativno bavljenje sportom u Osijeku, čak ne i rekreativno, vidimo danas ovdje i klubovi treniraju, dakle da podsjetimo građane da Osijek ima izuzetno dobro očuvano, odnosno dobro upravljena sportska borilišta i da omogućimo zapravo besplatan ulaz i da malo populariziramo sve naše objekte, dakle da gradske bazene, tu je klizalište gradsko, tenis, fitness, dakle svi oni neki zimski, ajmo tako reći, objekti koji su na dostupni našim građanima, malo da i budu još dostupniji. Ali i da promoviramo i sport i da nagovorimo i da mladi što manje provedu slobodno vrijeme ispred računala. Uz gradske bazene, konkretno koji još objekti imaju otvorena vrata danas i to besplatno? Evo danas, dakle, gradske bazene do 10 sati. Ono što je najpopularniji objekat preko zime je gradsko klizalište na Sokolskom domu. Znači svaki od 12 pa 2, 4, 6 do 8 sati najveće su smjene. Besplatan je ulaz na gradsko klizalište. Tu je i naravno zatvoreni tenis centar u periodu Kralja Tomislava, naš fitness Ritam Pulsa također, tako da imamo i zatvoreno i aerobno i onako malo sve vrste moguće rekreacije omogućiti građanima i besplatno ništa, pozvati da dođu i da uživaju. Hvala lijepa na ovim informacijama. Naravno, ovdje jutro su zajedno s nama i članice plivačkog kluba Osijek Žito. Dobro jutro želim. Dobro jutro. Evo, ja ću stati malo ovdje. Pričat ću sa Mateom. Matea, svako jutro si ovdje. Je li naporno? Pa nije. Mislim, svako jutro već 10 godina. Sve smo tu cure i zabavljamo se i uživamo u plivanju. Evo, mislim da je ovo dovoljan poziv. Čuli ste danas, vrata športskih objekata širom su otvorena sve za vas. Ako niste odlučili se baviti sportom, odlučite to još danas i s novom odlukom uđite u novu 2016. Može pozdrav za kraj iz Osijeka. Doviđenja. Dobro jutro još jednom iz Osijeka. Mi zaista jesmo na Osječkoj tržnici. Tržnica je inače ovih dana neizostavan dio grada gdje ljudi naravno dolaze, okupljaju se i kupuju namirnice kako za svaki dan, tako i za blagdanski stol za novu godinu. Mi se nalazimo u ekološkom dijelu Osječke gradske tržnice gdje su dakle proizvođači ekoloških proizvoda. Jutro se ovdje s nama je gospođa Marica Završki iz Darde. Dobro jutro. Dobro jutro. Vi se bavite ekološkom proizvodnjom. Koliko dugo? Da, ja se bavim ekološkom proizvodnjom. Počeli smo 2002. godine. Krenuli smo sa kupinama jer smo shvatili da na našem području nema dovoljno kupina. Tako je to krenulo. Zavrtila se ta priča i počeli smo sa proizvodnjom kupinovog vina. Evo, danas, i dan danas smo na tržištu sa kupinovim vinom. Vino je... Koja su ljekovita svojstva, da tako kažemo, ovih ekoloških proizvoda, primjerice recimo kupinovog vina? Pa dobro se zna da je kupinovo vino ljekovito, da za krv, za cirkulaciju, za imunitet preporučuje se mala doza, a čak se može i napiti jer ima dosta alkohola. No, vi proizvodite i ostale proizvode. Imamo ovdje pekmez od šipka. Da, na našem obiteljskom gospodarstvu imamo nešto i šipka, pa smo napravili pekmez od šipka. Možete vi malo nam pokazati? Šipak je stvarno kvalitetan, jako malo stavljamo to smeđeg šećera, znači ne stavljamo nikakve konzervanse, nikakve aditive. Ljudi su jako zadovoljni jer to ih podsjeća na njihovo djetinjstvo i taj proizvod je našao prođe na našem tržištu. Može li se živjeti od ekološke proizvodnje i što možete poručiti onima koji kreću u ekološku proizvodnju? Pa ja svima preporučujem da krenu u ekološku proizvodnju jer je to naša budućnost i
to zapravo Europi treba. Konvencionalne proizvode ima jako puno, a ekološka je proizvodnja budućnost. Zato smo i mi krenuli, jer smo shvatili da je to naša budućnost i da se trebamo vratiti našoj zemlji, znači od početka samoga. Gospođo Marice, hvala lijepa. A tu nam je i gospodin Ivan Delibos iz Grabovca. Dobro jutro. Dobro jutro. Vi ovdje prodajete organsko brašno. Koje su vrste brašna ovdje možemo? Pa imam integralna brašna od pšenice, oraži i domaći darovarski turtko, kukuruz i bijeli osmoredac domaće. Kukuruzno brašno, za čega je ono dobro? Pa čujte, kažu da nema glutena, da je zdravo za djecu, tako i za odrasle koji ne smiju jesti gluten. Dobro, što još ovdje možemo naći na vašem štandu? Vidim tamo i jabuke. Peta godine su jabuke ekološkoj proizvodnji. Evo, imam grah isto ove godine i krompir. Ekološki, normalno, certifikat s papirima. 11 godina se bavim ekološkom proizvodnjom. Budući da nam dolazi nova godina, što će se na vašem blagdanskom stolu naći od ovih ekoloških proizvoda? Pa mi smo uzgajali jednu svinju, smo klali jučer, bit će čvarak, kobasica, tako, svašta. Domaći kruha, normalno, ekološki. Mi bijeli kruh ne konzumiramo više, moje kući se ne konzumira. Gospodine Ivane, hvala vam lijepo. Spomenuli ste ekološku uzgojenu svinju. Vi još tu nešto imate iza štanda, pa nam možete to i dodati. Naime, to su ekološki čvarci. Ja naravno ne mogu odoliti. Evo, vama želimo puno uspjeha u radu. Bilo bi to sve za sada iz Osijeka, a ja ću naravno probati. Toliko iz Osijeka.